Drago naše pučko otvoreno učilište, želim ti sretan 60. rođendan. I nadam se da se brzo ponovno vidimo. Puse. Dragom pučkom otvorenom učilištu želim najsretniji rođendan. Jer u okviru brojnih programa koje ima, odgojilo je mnoge generacije, a među njima i mene, i na tome sam zahvalna. Sretan rođendan i veliki pozdrav sa Save!